Uživo ćemo u Domostaru, ondje je naš Ivan Pavković. Ivane, ovo je groblje nekoliko puta oskrnavljeno, sada je i potpuno devastirano. Može li se tome stati u kraj? Tako je, Irena, ovo je do sad najveća devastacija partizanskog spomen groblja u Mostaru. Dakle, ono je i tijekom rata doživjelo oštećenja uslijed ratnih djelovanja, potom je bilo na meti vandala u više navrata, a 2003. godine je bila inicijativa za njegovu obnovu, pa se onda i uložilo nešto sredstava. 2005. ono je osvjetljeno, očišćeno, obnovljeno i otvoreno, ali nakon toga, evo vidimo, ponovno propada i nakon toga su se nastavili ispisivati uvredljivi grafiti, bilo je razbijanja ploča, međutim, nikad kao u ovom obimu, kao što se to dogodilo jučer, dakle, svih blizu 700 ploča je razbijeno. Policija je jutros obavila očevid i oni kažu kako istraga u tijeku. Međutim, u Sabnoru su nezadovoljni što ni do sad zapravo tijekom devastacija partizanskog groblja istrage nisu dale nikakve rezultate, niti je bilo privođenih odgovornih osoba, te zapravo sumnjaju kako će se i ovaj put to završiti. U policiji kažu kako oni čine sve što mogu, ali da jednostavno lokalna policija nema dovoljno ni sredstava ni mogućnosti stalno nadzirati spomenički kompleks, te da bi se zapravo u pitanju partizanskog groblja i njegove zaštite trebalo uključiti sva policijska tijela na razini Bosne i Hercegovine, dakle i kad su u pitanju više razine. Čuli smo iz Sabnora najavljuju i kaznene prijave protiv, dakle, odgovornih ljudi, s obzirom da je, dakle, partizansko spomen groblje upisano na popis nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine. Ono je i pod zaštitom, a za njega bi se morali brinuti sve razine vlasti, dakle, počev od gradske koja se brine za njegovo uređenje i očuvanje, županijske koja se, evo, kantonalne koja se brine za sigurnost, te federalnih vlasti koji su također zaduženi za očuvanje spomeničkih kompleksa i davanje sredstava za tu svrhu. U Sabnoru kažu kako će protiv svih čelnih ljudi, dakle sve tri razine vlasti, podnijeti kaznene prijave, te na taj način pokušati, kako kažu, natjerati odgovorne ljude da djeluju u pravcu zaštite ovog spomeničkog kompleksa. Čuli smo i reakciju gradonačelnika Marija Kordića. U gradskoj upravi kažu da su šokirani ovim što se dogodilo upravo u trenutku kad grad ulaže i planira uložiti znatna sredstva u zaštitu i obnovu svih spomeničkih kompleksa u gradu Mostaru, pa i partizanskog spomen groblja. Gradonačelnik je također pozvao sve institucije da djeluju, da istraže i da kazne počinitelje. Kaže u svojoj poruci preko društvenih mreža da Mostar nešto ovakvo jednostavno nije zaslužio. Inače, podsjetit ću, partizansko spomen groblja remek djelo je Bogdana Bogdanovića. Otvoreno je 1965. godine. Zapravo je veliki arhitektonski primjer. Dakle, povjesničari umjetnosti smatraju ga gotovo draguljem spomeničke arhitekture i kao takav se zapravo i navodi u brojnim zbirkama i knjigama. Trebao bi kao takav biti otvoren posjetiteljima, međutim, u zadnje vrijeme uglavnom se spominje po tim lošim događanjima i iz grada i Sabnora, a dakle svi pozivaju da se tome napokon stane u kraj. To je zapravo poziv prije svega policijskim tijelima, a evo iz policije kažu i policiji na svim razinama u Bosni i Hercegovini da djeluju kako bi se ovaj spomenički kompleks bolje zaštitio. Hvala ti za sada. Ivan Pavković javio se iz Mostara.